Razvoj ruralnih područja ne događa se slučajno. On nastaje kroz ljude koji poznaju svoj kraj, razumiju potrebe svoje zajednice i vjeruju da upravo lokalne ideje mogu pokrenuti velike promjene. Lider pristup temelji se upravo na toj ideji, na suradnji, povezivanju i razvoju koji dolazi iz zajednice i ostaje u zajednici. Kroz lokalne akcijske grupe, poznatije kao lagovi i flagovi, gradovi i općine, poduzetnici, poljoprivrednici, ribari, udruge i stanovnici zajednički planiraju razvoj svog područja i stvaraju projekte koji odgovaraju stvarnim potrebama ljudi. Danas u Hrvatskoj djeluje 79 lokalnih akcijskih grupa, 56 u ruralnom razvoju te 23 u ribarstvu, koje pokrivaju više od 96% kopnenog teritorija i obuhvaćaju više od 2,5 milijuna stanovnika Hrvatske. Kroz program ruralnog razvoja do 2025. godine lagovi u ruralnom razvoju financirali su čak 3855 projekata ukupne vrijednosti gotovo 100 milijuna eura, dok su lagovi u ribarstvu kroz operativni program za pomorstvo i ribarstvo do 2024. financirali više od 370 projekata ukupne vrijednosti gotovo 23 milijuna eura. Financirani su projekti razvoja poljoprivrede, ribarstva, akvakulture, ruralnog turizma, društvene infrastrukture, tradicijskih obrta, lokalnog poduzetništva i brojnih drugih područja koje izravno utječu na svakodnevni život stanovnika ruralnih krajeva. No stvarna vrijednost Lider CLD pristupa ne nalazi se samo u brojevima. Lider CLD je tijekom godina postao važan alat teritorijalnog razvoja i povezivanja lokalnih zajednica. Lagovi i flagovi, osim natječaja, organiziraju edukacije, radionice, sajmove, studijska putovanja i brojne aktivnosti koje odgovaraju na potrebe lokalnih zajednica. Istovremeno provode projekte financirane iz različitih nacionalnih i europskih programa te stvaraju nove prilike za obrazovanje, zapošljavanje, društveno uključivanje i razvoj lokalnih kapaciteta. Europske i nacionalne institucije danas sve snažnije prepoznaju važnost lokalnog razvoja pod vodstvom zajednice kao jednog od ključnih modela razvoja ruralnih područja. Brojne stručne konferencije, rasprave i dokumenti Europske unije naglašavaju kako upravo lokalni razvoj pod vodstvom zajednice predstavlja jedan od ključnih modela razvoja ruralnih područja nakon 2027. godine. Posebnu vrijednost predstavljaju projekti suradnje, kroz koje hrvatski lagovi surađuju s partnerima iz drugih država Europe. Kroz takve projekte stanovnici ruralnih područja upoznaju primjere dobre prakse, stječu nova znanja i predstavljaju Hrvatsku međunarodnim partnerima. Iza svih tih aktivnosti stoje mali, ali iznimno stručni i predani timovi djelatnika lagova i flagova te članovi njihovih upravljačkih tijela. U programskom razdoblju 2021. do 2027. lagovima i flagovima na raspolaganju je gotovo 152 milijuna eura za nove razvojne inicijative. Ruralna Hrvatska je prostor života, identiteta, očuvanja prirode, tradicije i novih ideja. Kroz Lider CLD lokalne ideje dobivaju priliku postati konkretni projekti i trajne promjene. Zato njegova najveća vrijednost nije samo ono što se gradi, oprema i održava, već ljudi koji se povezuju, surađuju i vjeruju da zajedno mogu stvoriti bolju budućnost. Lider CLD nije samo financijski instrument. To je način povezivanja ljudi, znanja i lokalnih ideja. I razvoj zajednice počiva na ljudima.